Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Snimka koju ćete sada vidjeti nema nikakve sumnje, izuzetno je potresna. Javnost se danas pita kako je moguće da vas netko proglasi ludim, da vam policija bana u kuću, stavi vam lisice na ruke i odvedu nas u ludicu. Upravo to dogodilo se gospođi Mirjani Pukanić. Moramo ići, gospođo. Slušajte, nećete mi izvesti, ma nije Pukanić, ali to ja jebite se! On mene dao me na istricu! Ma zašto štitite kretena? Nećete me vane! Iz moje kuće, pa ništa ni ja ću od mene nećete, ubit ću vas! Ne! Pa ti hoćeš mene ubiti, čovječe! Neću iz kuće! Pa dajte me sačuvajte, ljudi dragi! Evo, to je Hrvatska! Krenimo redom. Za početak ove priče koja nas podsjeća, nema sumnje, na one najbrutalnije udbaške metode. Ni 6 dana nije jasno tko je liječnica koja je pozvala prvi put policiju, zašto se policija tamo pojavila i zašto od svega ovoga napravljena javna predstava. Ni sama policija nije do kraja odlučna. Evo, poslušajte njihovu izjavu. U policiji smo zaprimili poziv liječnice, obiteljske liječnice, gospođe koja živi na adresi u Zagrebu, u Ilici, koja nam je rekla da joj je potrebna naša pomoć, a vezano za prisilnu hospitalizaciju njezine pacijentice. S obzirom na to da dakle liječnica koja je pozvala policiju nije bila na mjestu događaja, policija se povukla. Onda uslijedio nastavak, evo ga. Kratko nakon toga ponovno smo zaprimili telefonski poziv. Ovaj puta pozvala nas je liječnica ekipe hitne medicinske pomoći koja nam je rekla da se nalazi na toj adresi i da je potrebna naša pomoć. Najprije gospođa nije pristala na razgovor sa liječnicom, ali nakon kraćeg vremena pristala je i u razgovoru sa liječnicom liječnica je donijela odluku da je potrebna prisilna hospitalizacija. Gospođa je pozvana da dragovoljno pođe sa ekipom hitne medicinske pomoći, što je ona odbila i u jednom trenutku policijski službenici uporabili su sredstva prisile, odnosno tjelesnu snagu i sredstva za vezivanje. Ajmo sada vidjeti što kaže zakon. Kaže ovako, osoba će biti primljena u psihijatrijsku ustanovu na temelju uputnice doktora medicine koji nije zaposlen u dotičnoj psihijatrijskoj ustanovi i koji je tu osobu osobno pregledao i napisao propisnu ispravu o tom pregledu. Posve razvidno iz ovog slučaja da uputnice nije bilo, već samo telefonski poziv na kojeg je policija odreagirala, a da pritom nije imala ništa osim usmenog obraćanja liječnice. I sada se postavlja pitanje tko je ta liječnica koja je pokrenula cijelu ovu priču. Saznali smo da se radi navodno o doktorici Jasni Lulić, liječnici opće prakse koja je specijalizirala akupunkturu. Na sam pokušaj da provjerimo informaciju koja je objavljena u nekim medijima gdje ona tvrdi da nije ona ta koja je pozvala policiju, sve skupa je vrlo neslavno završilo. Gospođa je bila izuzetno nervozna. Nemojte me zvati. Osim toga, naravno, postavlja se pitanje zašto je gospođa Pukanić odvezena u psihijatrijsku bolnicu Vrapče kada ona pripada Vinogradskoj po mjestu stanovanja gdje se nalazi i njezina psihijatrica. Gospodine Banac, dobra večer, dobrodošli. Evo, vi ste s gospođom Jelenom Potkonjak razgovarali sa liječnicom od gospođe Pukanić. Vidjeli smo na snimci da gospođa Pukanić pokazuje upravo dokument od te liječnice da je s njom sve u redu. Što vam je ta doktorica rekla o gospođi Pukanić? Da se odmah razumijemo, ja sam govorio sa doktoricom Potkonjak mnogo ranije, negdje pretpostavljam oko 11 sati istog dana, nakon što me je gospođa Pukanić zvala i tražila zaštitu Helsinškog odbora. Prvo sam zvao Centar za socijalnu skrb u Črnomercu. Što su vam oni rekli? Pa oni su rekli da je situacija pod kontrolom, ali spomenuli su i psihijatricu doktoricu Potkonjak i onda sam nakon još jednog razgovora sa državnom tajnicom Doricom Nikolić nazvao i ovu liječnicu u bolnici Sestara Milosrdnica. Ona mi je rekla da je prethodnog dana pustila gospođu Pukanić iz tretmana, da je situacija u granicama normale, da gospođa Pukanić prima stanovite medikamente, ali da po njezinom mišljenju nema nikakve posebne potrebe za uznemiravanje. Za hospitalizaciju. Dobro, kada je tako, sada se pojavljuju posve suprotna mišljenja te doktorice i doktorice koja je zvala policiju. Ali koja ju nije pregledala.
koju nije pregledala. Da. Tu informaciju nemamo potvrđenu i mi smo to čuli, ako je tako, onda je priča još skandaloznija. Pitali smo Liječničku komoru zbog svih ovih nejasnoća, hoće li provjeriti ovaj slučaj? Evo što kaže njihov vodeći čovjek. Čuo sam o tom nemilom događaju da je supruga jedne poznate osobe dovedena nasilno u bolnicu, navodno zbog psihijatrijskih problema. Ja o tome ne znam puno i mogu samo reći da će to Hrvatska liječnička komora ispitati ako neko prijavi. To izgleda vrlo dramatično i vrlo neugodno, međutim ja znam isto tako da postoje neke okolnosti kad se nekoga može na silu liječiti. A u svakom slučaju to treba izbjegavati, ali moramo ispitati o čem se zapravo radilo. Ja se nadam da tu nije bilo kršenja zakona, ali ako neko misli da je počinjena liječnička greška, onda to treba prijaviti Hrvatskoj liječničkoj komori. Dakle, gospođa Pukanić nije dala pristanak za hospitalizaciju. Provjerili smo što kaže zakon i u ovom slučaju. Vrlo je jasan. Samo osoba koja ima teže duševne smetnje i koja ozbiljno i izravno ugrožava vlastiti život ili život drugih osoba može biti smještena u psihijatrijsku ustanovu bez svog pristanka. U ovom slučaju, dakle, pacijentica je mimo svoje volje završila u bolnici. Psihijatrica tvrdi da to nije bilo potrebno. Liječnica opće prakse koju nije pregledala izgleda tvrdi da je to bilo potrebno. Sada će u ovom modernom Kafkinom procesu glavnu ulogu preuzeti sud, županijski sud. Oni će već sada u petak odlučiti da li će ta žena i dalje ostati u bolnici ili će se vratiti svome životu. Dana 8. travnja ove godine je održano i ročište pri Županijskom sudu, na kojem ročištu, odnosno nakon kojega je sudac donio odluku o tome da se prisilno zadržavanje gospođe Pukanić produljuje za 8 dana i u tom roku od 8 dana treba donijeti i konačnu odluku, a ta konačna odluka će uslijediti nakon ročišta koje će biti održano 11. travnja. Mnogo je propusta u ovom slučaju. Naime, prema zakonu, bolnica u roku od 12 sati treba obavijestiti sud da su nekoga prisilno odveli na liječenje. Prema informacijama koje smo dobili od istog gospodina, sud je dobio obavijest sljedeći dan u 11 sati i 57 minuta, što znači da je nekoliko sati bolnica premašila taj rok. To je prvi propust. Drugi propust eventualni je pitanje lisica koje su gospođe stavljene pred kamerama, a radi se o psihičkoj bolesnici. Pitali smo policiju čemu takva demonstracija sile. To je jedna od policijskih ovlasti, uporaba sredstava prisile, među koje spada i uporaba sredstava za vezivanje i kolege na terenu su odlučili se na ovakva sredstva prisile iz razloga što je postojala mogućnost ne samo da će gospođa ozlijediti druge osobe, nego isključivo radi toga da ne ozlijedi sebe. Pošto je situacija izuzetno delikatna, ajmo vidjeti u ovom slučaju što kaže zakon, a on kaže da sredstva za vezivanje je dopušteno uporabiti samo radi sprečavanja otpora osobe ili odbijanja napada usmjerenog na policijskog službenika. 2. Zbog sprečavanja bijega osobe i 3. Onemogućavanja samoozljeđivanja ili ozljeđivanja druge osobe. Ajmo još jednom vidjeti je li išta od svega toga bio spomenuti slučaj. Zbog ovog slučaja alarmiran je cijeli državni vrh, pa čak i Europska komisija. Idemo sada čuti predsjednika Saborskog odbora za ljudska prava, gospodina Furija Radina. Gospodine Radin, vrlo kratko, jeste li vi nešto poduzeli u ovom slučaju? Da, mi smo jučer dobili predstavku i danas smo pisali Ministarstvu unutarnjih poslova i Ministarstvu zdravstva i socijalne skrbi i tražili smo hitno očitovanje. Naravno, to je jedna mučna situacija. Sad vidim po prvi put ove snimke i doista mi ćemo zahtijevati hitno očitovanje jer jednostavno, vi znate da ova priča nije počela ni jučer ni prekjučer, to je jedna duga priča, treba je staviti u svim tim kontekstima, ali najbitnije je da li je neko ovdje prekoračio svoje ovlasti. Dobro, gospodine Radin, hvala vam lijepa na ovom uključenju. Gospodine Banac, za kraj, molim vas da mi kažete svoje mišljenje. Vidjeli ste, neko vas proglasi ludom, dođe vam policija, dobijete lisice, završite u ludnici. Je li to moguće? Pa izgleda da je moguće, ali upravo zbog toga što je ovaj slučaj postao tako javan, ja se nadam da se ovako nešto neće moći ponoviti. Čemu pripisujete ovakav kaos? Ja mislim da tu ima izvanrednih utjecaja, ne bih sada želio spekulirati o njihovoj težini, ali ovo nije neki uobičajeni slučaj. Ima tu mnogo
toga o čemu bi trebalo dodatno govoriti. Kao što sam rekla, ovo je zapravo jedna moderna verzija Kafke. Možemo vjerovati da se to događalo 48. ali ne možemo vjerovati da se to događa 2008. Pozivamo sve institucije da pročešlje ovaj slučaj, posebice stoga što se radi o psihičkom bolesniku. Poštovani gledatelji, doviđenja.